Imali smo jedan zanimljiv nagoveštaj raspleta koji bi mogao ponovo uvesti i trećega. Dakle, mislim da će BH blok izaći sa takvom idejom, da se ovaj 4 godine podijeli faktički na troje. Što bi po svojoj prilici bilo zanimljivo za SDA i pretpostavljam da bi naši ljudi u Mostaru mogli prihvatiti jednu takvu ideju. Dakle, danas bude izabran jedan od dvojice, ali da se unaprijed, kao u predsjedništvu, BiH podijeli to na nekih 16, 3 puta po 16 mjeseci. Jedna zanimljiva ideja koja je jutros lansirana i mislim da bi mogla proći danas na sjednici Vijeća u Mostaru.